Ćao svima, dobrodošli u Irenatsko kafe. Vrijeme je za novi video. U ovom videu ću govoriti o prošlosti u hrvatskom jeziku i vježbe ću dodati na svoj Patreon profil. Video koji sam snimila nedavno o prezentu, možete ga naći u opisu dolje. Dakle, govorila sam o rutini. U ovom videu koristit ću iste glagole da možete vidjeti kako se sadašnjost mijenja u prošlost, pa svakako bacite oko i na taj video. Pa idemo vidjeti. Moj dan jučer. Probudila sam se oko 7 sati ujutro. Doručkovala sam kašu, voće, bananu i popila sam kavu. Nisam popila čaj, negativan oblik. Nisam gledala mobitel kad sam se probudila. Rastegnula sam se i onda sam popila kavu i onda sam popila kavu. Počela sam raditi oko 9. Imala sam pauzu za ručak oko podne. Jela sam tjesteninu. Nakon posla sam išla u teretanu. Kuhala sam večeru. Spremala sam picu. Ili jučer sam spremala picu. Primijetite razliku. Spremala sam picu. Jučer sam spremala picu. Čitala sam knjigu i išla sam u krevet oko 10 sati na večer. I to je to. Dakle, dragi svi, isti glagoli kao u videu o prezentu, da možete usporediti. Vježbe su na mom Patreonu. Zajednici se možete pridružiti za 5 eura mjesečno. Sada vam šaljem svima veliki pozdrav. Hvala vam lijepa na gledanju i vidimo se u novom videu uskoro. Ćao, čao!